Ponosni su, kako nam ističu iz judo kluba Dubrovnik 1966, na sve članove kluba koji su, unatoč pandemiji koronavirusa, uvjetima koji nisu bili ni blizu za održavanje ovog tipa sporta, ustrajali u svom radu i usvajanju znanja. Potvrda predanog rada stigla je na adresu Dubrovačkog kluba. S obzirom na pokazano znanje do sada, iz Saveza su poslali dva premirna poziva. Prikačinu za kadetske, a Hezoni za kadetske i seniorske pripreme. Očekujem da ćemo svakako napredovati, da kaže se izborniku i da će to sve biti kako treba. Pa jako je bitno, počeli smo imati svako par tjedana pripreme i natjecanja i dosta je lakše nego prošle godine kad nismo skoro ništa imali. Pa mislim, sigurno će biti teško, ali da ću se od sebe i nadam se da će drugi to primijetiti. Pa vjerojatno će biti puno treninga, umorit ćemo se, ali mislim, to su pripreme. Treba bi što teže. Osim prikačenih Hezon je put Daruvara će iznimno talentirana Sheila Škaljić, koja ima 3 državne medalje, te nastup na Europskom kadetskom kupu. Pa moja očekivanja da odradim gore što bolje, da vidim greške koje bi možda mogla ispraviti, pa da ću odraditi dosta borbi, da bude što bolje, tako da se pripremim za europske kupove koje se slijede. Trener Stijepo Roko s mladim judokama Dubrovnika 1966 je već dulji niz godina. Njegova očekivanja visoka, kao i Brune Bilić, koja će ga zamijeniti u toj ulozi na ovim pripremama. Dakle, ovo je moje prvo natjecanje. S druge strane, nisam se nikad našao još baš u ovoj ulozi. Možemo reći da mi je sve nešto novo i posebno. Opet to s pripreme reprezentacije, njima je to prvi neki izlazak, odnosno tu će se oni više htjeti dokazati izbornicima, a s druge strane meni je to isto neki izazov novi. Ja sam se stavila na raspolaganje klubu zbog moje ozljede koju još saniram, a Stijepo zbog privatnih razloga neće moći ići s njima, tako da svima nam je nešto novo, nešto posebno i evo nadam se da će svi dobro odraditi i da će ih zaobići prije svega ozljede ili ne daj Bože COVID i tako i da će svi moći odraditi pripreme kako se spada. Očekujem da tamo se pokažu najboljem svijetu, da pred izbornikom pokažu sve ono što meni pokazuju i da se nametnu za naredne turnire i za program koji će uslijediti, nadam se, kad korona mjere se ukinu. Uz navedene put Daruvara će i Marko Tomašević, te u kategoriji senjora Petronjela Pavić, Anđela Violić i Josip Bulić, uz trenera Matea Semiza. Osim judo kluba Dubrovnik 1966, Konavle Cavtat, na pripreme odlazi i uzdanica Župe Dubrovačke Iva Oberan.